teški dan i za episkopa Borisa. U svom bogosluženju nikad nije mislio da će moliti i raditi bez struje pod svjetlom voštanih svijeća. I dalje pokušava riješiti administrativne probleme kako bi u episkopskom dvoru nestalo mraka. Imam te šporetene drva, pa tako ugrijemo hranu, skuvamo čaj. Nije lako, jer to je pogotovo za neke stvari koje su potrebne, kao što je frižider, kao što su kompjuteri, internet, da ne pričamo svemu, kakve sve probleme imamo zadnja dva mjeseca. Na razvodnoj kutiji u kojoj se nalazi brojilo i glavni prekidač, zaposlenici elektrodistributivnog sistema Crne Gore postavili su ovu plombu da se ne može otvoriti. Unatoč tome, čitavo se vrijeme u kapelici episkopskog dvora bez zastoja održavaju vjerski obredi. Vlasnik episkopskog dvora, inače ljetnikovca kralja Nikole, podignutog prije više od 140 godina, je općina Nikšić. Ona ga je ugovorom iz 2014. u trajno korištenje dodijelila Crnogorskoj pravoslavnoj crkvi. Episkop kaže da su problemi stigli s promjenom lokalne vlasti i gradonačelnikom iz redova prosrpskog demokratskog fronta. To je jedan vid pritiska na rad, na život Crnogorske pravoslavne crkve i prije svega vjernika koji dolaze ovdje da se Bogu pomole, da razgovaraju sa svojim episkopom, sa svještenstvom itd. U crnogorskom elektrodistributivnom sistemu koji je dvor iskopčao s mreže kažu da nemaju veze sa sporom crkve i općine. 30. decembra prošle godine od općine su zatražili da se izjasni kao vlasnik objekta. Do današnjeg dana izjašnjenje nam nisu dostavili pa nismo u mogućnosti zaključiti ugovor o privremenom priključenju na distributivni sistem. Dok u episkopskom dvoru strahuju da općina odugovlači s potpisom kako bi im otežala vjerski život, nikšički gradonačelnik Marko Kovačević nije odgovorio na naše telefonske pozive, upite mailom i SMS porukama. Episkop Boris slučaj je prijavio zaštitniku ljudskih prava i sloboda Crne Gore. Ombudsman kaže da je već pokrenuo postupak. Naravno ćemo tražiti izjašnjenje od svih aktualnih, hajde tako kažem, subjonika čitave ove priče. Prema tome, ne postoji ni jedan dio, hajde tako kažem, suštine ili stvarnosti koji neće biti ispitan sa stanovišta potrebe zaštite, ako za to postoji potreba zaštite od diskriminacije. Većinu hramova i manastira u Crnoj Gori koristi Srpska pravoslavna crkva, koja postojanje Crnogorske pravoslavne crkve negira. U ovom dvoru kažu da ih u bogosluženju ni mrak neće zaustaviti. Branimir Zekić, Al Jazeera, Nikšić.